beskrajna. O tebi misao gubi smisao svih stvari što ih je smislio svijet dokon. Koji te lik moj, koja moja mila, moja riječ pretvorila u poklon, da čujem zatomljen krik, dok bik raspamećen vodim s tobom ljubav bezglasno. Kasno poslije smo tražili naše stvari po sobi. Ja ne znam gdje su sve frcale, na prozorima sam vidio grlice dok su tvoje grudi kao golubice u dlanovima rumene, grlene, grljene grcale. Rekla si mi da je bila dovoljna misao o meni. To se rodi samo, bezgrešno, kao začeće. Pa onda plovi, luduje, srce ti lomi, a misliš, neće. Držim tvoj nožni zglob, bijel, kao belutak riječni, i bojim se da ćeš otići, jer sve je trenutak trenutka, a želio bih tebe u sebe da utkam i da smo vječni. O tebi misao gubim smisao, smislen ovako, besmislen. Bio bih da nisam do dna, do sna, bezdan tvojih crnih zvijezda, toplinu gnijezda jezdio do... Neću da smislim kraj.